Dobar dan svima, hvala što ste došli. Ja sam Milijana Demoni i meni je zapravo sve počelo sa dizanjem utega kad sam prvi put otišla u CrossFit i koristili su tjelesni nabačaj i izbačaj i jednostavno to mi se najviše svidjelo, a i shvatila sam da treba puno više vježbe da bi se osjećala samopouzdano kad bi brzala, kad bi nabacala i izbacila. Ja sam otišla na gripe, na klub dizača utega i to mi se toliko svidjelo da sam ostala sa njima, shvatila sam koliko sam nenormalno snažna i shvatila sam da ne volim trčati, a CrossFit ima puno trčanja. I također sam shvatila, znači počela sam dizati uteg od 29. godine života i tek od tada kao žena sam dobila rezultate koje sam htjela, a cijeli život, znači ja sam od 4. godine u sportu, gimnastika, kickboxing, 15 godina, samo sa utezima sam kao žena dobila rezultate, znači ostale su mi ženski dijelovi koje sam htjela, guzovi, prsa, a slušala sam tu, znači kao žena, oni trebuh, noge, tako da ja svakoj ženi, svakoj curi rekla dižite utege ako želite rezultate. Ishrana je 80%. Znači koliko god bi trenirali, ishrana je vrlo važna. Nekad se možete izvući na čiste kalorije, znači ako želite smršavite, manje kalorija unesite, a više vježbate. Ako želite da nabijete kilažu, više morate jesti. Znači ja sam prirodno debela curica, ja sam bila onako debela. Ali sam uvijek imala genetske dobre mišiće, tipa ja sam iz Slavonije, mi tamo jedemo i kulena i rakije za doručak, tako da svi su bili onako lijepo bucmasti. Tako za mene je bio veliki izazov da ja ne idem u taj nekakav prirodi tog genetike i nama je zapravo genetika nekima je isprika, znači sve se može postići. Ja osobno, ako bi neko počeo dizati utege muško, žensko, ja sam pratila onaj klasični, stari powerlifting program. Znači iz olimpijskog dizanja postigla sam nekakve ciljeve koji su meni bili dragi i onda sam prešla na powerlifting. Za mene to mi je nekakav prirodan prijelaz u powerlifting i volim čučnjeve, volim mrtvo dizanje, bench, onako. Prvo mi je bilo neobično, je druga tehnika, ali i sad sam i bench zavodila. I što je meni najvažnija poruka za žene je da se ne treba bojati utega. Znači mi kao žene ne možemo postati kao muškarci, genetski je nemoguće. Znači možemo dobiti definiciju, ovisi o našim genima, nekima raste listovi, nekima ne raste listo, nekima je ljepše deltoide, ali dovoljno je 3 puta tjedno trenirati. Ja sam počela sa onim klasičnim 5-5 programom koji se zove Mad Cow ili Build Start. Znači 3 puta tjedno trenirati, čuča, mrtvo, bench i par vježbica asistencije. I to mi je sve na internetu. Ja sam isprintala za Antu programe koje utipkate vaše trenutne maksimum kilometraže i imate program 12 tjedana. Znači vi točno 3 mjeseca znate šta ćete dizati. Znači ne morate razmišljati šta će danas raditi na treningu. Znači 3 mjeseca vi znate točno toliko ću dizati taj dan, ove su moje vježbe asistencije i onda isto tako, ako je prelako, dignete. Ako je preteško, ako doživite da ne uspijete u nekom pokušaju, onda spustite malo. Prije natjecanja volim small program, koji je vrlo intenzivan kad ga počnete, znači to vam je 3 tjedna, 4 puta tjedno. Osobno sam radila na benchu prvi put jer mi je bench bio novija disciplina i malo slabija, ali bit ćete jako umorni, bit ćete jako gladni i vrlo važno je puno odmora. Znači, kad sam počela i mnogi nas ne znamo koliko je odmor jednako bitan kao trening, nekad je odmor čak važniji. Što se meni osobno mogu iz iskustva reći, trenirala sam jedan period 6 dana tjednom, 9 treninga tjednom, olimpijsko dizanje. I jednostavno živčani sustav mi se spržio, a simptomi kada imate, to se zove central nervous system fatigue, znači umor živčanog sustava, rezultati vam padaju, umorni ste, plače vam se ako nešto ne uspijete, znači ne možete zaspati do 3, 4, 5 ujutro, što bi se meni dešavalo ako dignem neki veliki rekord, recimo deadlift, odlijepim 135, 140 kila, ja ne mogu zaspati do 4 ujutro, jednostavno
još uvijek, ja volim navečer trenirati. Znači, poruka je da slušate svoje tijelo, znači, osobno ja volim navečer trenirati, ne volim trčati, volim utege, jer ja osobno gledam samo na rezultate. Znači, želim to postići, ok, kako mogu to postići? I volim isto slušati ljudi koji imaju rezultate. Znači, svako ima dobre savjete, ali ja volim pogledam kako su njihove rezultati i u životu, i fizički, i na natjecanjima. Također što svakom sportašu je poručila je da naša mentalna priprema je jednako važna kao fizička. Znači, ja na sebi radim jako puno mentalno. Znači, ja se pripremam vizualizacijama kako ću dizati taj dan. Ja sebe vidim, ok, ja ću dići 70 kg bench, ja ću 75. Ja samo gledam i vidim što želim postići i naše tijelo prati. I to se može naučiti. Znači, najbolji sportaši na svijetu, političari, ljudi u biznisu imaju trenere koji također psihički pripremaju. I ja vjerujem da ćete svi znati razliku. Imate šampione prvake na treningu, imate šampione prvake na natjecanju. Znači, neko ko ima nevjerojatne rezultate, svjetski prvaci na treningu, čim dođu u trenutak velikog stresa, nešto se desi. I to da znamo da se nešto treba i mentalno pripremati. I, znači, danas ćemo vam demonstrirati par vježbica. Znači, ja sam prešla iz olimpijskog dizanja u powerlifting, znači uvijek sam zadržala malo olimpijsko dizanje, što se tiče čučne, mrtvog dizanja, više mi godi malo višlje. Tako da ja mislim da svako treba za sebe naći ili široki čuča ili uski čuča, jer svako tijelo je drugačije. Jednako na benču, prije sam benčala uže jer imam dosta jake tricepse, sad sam prešla na totalno široko, veliki luk i samo pa. Mali pokret, nevidljiv mikroskopski, ali je legalan i s time dižem puno više. Znači opet ja gledam samo na rezultate. Kako mogu pobijediti natjecanje? Aha, tehnika ta, mogu to napraviti. Raširim ruke, manja distanca. Jer kad sam bila na europskom prvenstvu u Estoniji, cure su dizale po 90 kg, 100 kg bench u mojoj kategoriji do 57 kg. To je doslovno bio luk nevjerojatan i samo ovaj pokret. I pauza i dignete. Znači mali pokret i zlatna medalja. Ja sam mišljala, ok, to djeluje, tako ću sad preći na tu tehniku. Tako da ako imate ili pitanja ili komentare, slobodno recite, a i demonstrirat ćemo vam nekakve par pokreta. Evo opet će javiti. Ali samo nešto jednostavno. Evo da slušatelji budu impresionirani kako je bio vaš rezultat najbolji. Na natjecanju čuđa mi je bio 125 kg, bench na natjecanju mi je 75, a mrtvo 140. A na natjecanju oko 55 kg. Znači hvala svojim genima. To je do kule. Znači, činjenica je dosta toga su naši geni. Recimo, ja nikada ne bi mogla biti košarkašica. Znači, to mogu da prekrižiti. Znači, tako da, shvatila sam stvarno da imam prirodnu i ludu tehniku, ali ja također ne propuštam trening, pripremam se i dalje učim. Znači, što ja imam sljedeći korak je da naučim i da malo više spavam. Inače, nisam puno spavala, malo sam živcirala, tako da mi malo glasa otišala. Hvala na pitanju.